Ovaj nas je naš natječaj u velikom finalu okupio ovdje u ovom prostoru Jedriličkog kluba Uskok da na prigode svečanosti proglasimo ovogodišnje slavljenike i pobjednike tradicionalne akcije Plodova zemlje i mora Zadarskog lista, pobjednike najulova, najuspješniji ribolovce za ulov najvećih riba, zobaca, podlanice, brancina i lice i najtraženije glavonošca livnje, dobitnika trofeja Ribarsko srce i najpothvat, te dobitnika prestižne titule Grand Prix. Uvjeren sam da je i naš ocjenjivački sud učinio sve da nagrade dođu u prave ruke. Još nešto, kad je reč o ulovima, bi rekao, čuo sam to malo prije, da ih ima raznovrsnih, ali i takvih da ih ni Hemingway ne bi opisao. A naš Boris u Plodovima zemlje i mora jest. Je tako, Boris? Lijepo, hvala. Usporedno, nisam očekivanja. To čitati u novinama, sve ono što vi uspijete uloviti, mislim, tu ribu i sve ono što uspijevate, na koji način lovite, koje su vrste lova, to je ono što ljude ovog kraja interesira i to je upravo zbog toga što možemo reći da je i ovaj projekat Najulov postao jedan brend Zadarskog lista i ja očekujem da će on jačat biti još više i više prisutan i da će se sve više ribara prijavljivati. A isto tako želim reći da ćemo iduće godine mi kao Zadarski list proslaviti u kruglu 30. godišnjicu postojanja i tada ćemo se opet zajedno ovdje sresti, podijeliti nagrade, proslaviti i ići dalje s ovim projektom koji meni predstavlja jedno veliko zadovoljstvo u čitanju, a vjerujem i svima vama koji se tim sportom bavite, što profesionalno, a što sportski. Evo, još jednom se svima vama zahvaljujem, čestitam na građanima i idemo i dalje baviti se ovim sportom, baviti se ribarstvom. Hvala lijepo. I evo, što reći nego zaželjeti vam još dobrih ulova. Ne, evo, rekao je gospodin Bulić, nešto su ove godine slabiji po kilaži. Nadamo se da će to do godine biti bolje, da će biti još više prijavljenih, iako evo, svaki tjedan se čudim kad vidim pa gdje taj gospodin Bulić više njih izvlači. Svaki put je neko novi, svaki put vidimo mlade ljude. Evo, kao što je direktorica rekla, 30 godina je već sada Zadarskog lista, ušli smo u 30. godinu Zadarskog lista, a važno istaknuti da sutra obilježavamo i četvrt stoljeća dnevnika, znači 25 godina da Zadarski list svaki dan izlazi na kioscima, tako da evo do godine imamo stvarno puno razloga za slavlje. Evo, ja nisam ribolovac, evo ne mogu vam dati neki savjet, evo samo vam želim mirno more i što više boljih ulova. I želim vam sretan Božić i mirom, blagoslovom i srećom ispunjenu 2024. godinu. Sve vas, dragi prijatelji, pozdravljam, ribare posebno, ribarice, da ne zaboravim, ženske ribare. I pozdravljam vas, dakle, u ime mojih suradnika koji su s menom ovdje, u ime Zadarske županije, najribarskije županije, kao što je rekao uvodnik. I zato dolazimo uvijek ovdje jer smo ponosni s time što smo najribarskija županija. Ne da smo najribarskija županija, nego prvi zapisi o ribarstvu uopće na ovom prostoru su iz naše županije. Teškog 12,85 kg i vrijednog 1976,9 bodova osvojio Marin Huzjak. Priznanje Grand Prix Vanbrodske dobije marku grada Zadarskog lista vrijedan više od 1750 eura. Ovogodišnje šampionu uručit će gospođa Akrica Kruljac, predsjednica uprave Novog lista.